Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika za 8. razred. Još smo uvijek u tematskoj cjelini Mali princ. Ovaj sat njezin je 11. dio. Naslov naše nastavne jedinice glasi Mali princ, kako ga ja vidim. Drago mi je što ste pročitali Malog princa. Tijekom današnjeg sata izrazit ćete spoznajni i osjećajni doživljaj književnog teksta. Zatim ćete se stvaralački izražavati tako što ćete izrađivati strip u digitalnom alatu. Sigurna sam da ćete svi biti kreativni. Za današnji sat pripremite olovku, bilježnicu, računalo ili tablet i internet. Video zapis možete zaustaviti kako biste ponovno poslušali ono što je potrebno. Možda nešto zapisali ili riješili zadatak. Pred vama je križaljka. Odgovor na svako pitanje bilježite u prazna polja. Pitanja rješavajte po redu. Što je baobab? Koja je druga riječ za sebeljubiv, a opisuje čovjeka kojeg je mali princ sreo u 11. poglavlju? Kako se zove cvijet koji ima trnje? Koja je životinja tanka kao prst? Što su Zemlja, Jupiter, Mars i asteroid 3251? Recite mi, koji ste pojam dobili u ovom žutom polju? Dobili ste pojam strip. Čestitam svim osmašima koji su bili uspješni u rješavanju križaljke. Nakon pročitanog dijela, važno je i lijepo iznijeti svoje mišljenje. Svaki čovjek ima svoje mišljenje, ima svoje stavove i trebao bi ih iznijeti, odnosno podijeliti s drugima. Sada mi recite, je li roman Mali princ ispunio vaša očekivanja? Kako ste se osjećali na početku romana, a kako na kraju? Protumačite. Što vas je Mali princ naučio? Slažete li se s Malim princom koji misli da su odrasli čudni? Protumačite. Koji ulomak vam je najdraži? Zašto? Svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Pred vama je strip o Malom princu. Pročitajte ga. Kaže Mali princ, tko si ti? Jako si lijep. A lisac zatim kaže, ja sam lisac. Nemoj tražiti prijatelja u meni, jer nisam pripitomljen. Zatim Mali princ kaže, tražim prijatelje. Što znači pripitomiti? Lisac zatim odgovara, to je nešto zaboravljeno. To znači stvoriti veze. Sada imamo lisca u malo krupnijem planu koji kaže, prinče, ako me pripitomiš, bit ćeš za mene jedini na svijetu, a ja ću za tebe biti jedini. Ovdje je prikazan ulomak iz Malog princa. To je dijalog između Malog princa i lisca, koji govori o snazi zajedništva i prijateljstva. Recite mi, pišete li sve rečenice iz knjige u oblačiće u stripu? Vjerujem da ste rekli da ne pišete. Nije potrebno to raditi, jer na čitatelje snažan dojam ostavljaju i sličice, iz kojih vidimo pokrete likova, rečenice koje su nekada vrlo kratke i interpunkcijske znakove. Interpunkcijski znakovi također ostavljaju na čitatelja poseban dojam.
imaju svoju ulogu. Sada pripremite tablet ili računalo i internet. Slijedite korake za izradu stripa. U alatnu traku ili tražilicu upišite pixton.com. Zatim odaberite klasični Pixton. Kliknite i na sličicu "Želim se zabaviti". Zatim se prijavite. Imate više načina prijave. Ja sam to učinila tako što sam unijela adresu i šifru Gmaila. Otvorit će vam se zatim jedan prozor. A vi sada trebate odabrati kreiranje novog stripa. Zatim odaberite comic strip, odnosno strip. Pojavit će vam se novi prozor. Vi tada odaberite advanced, odnosno napredni oblik stripa, koji nudi više mogućnosti. Kada vam se pojavi ovaj bijeli kadar, ušli ste u digitalni alat Pixton. Bravo za sve vas koji ste sljedeći korake došli do ovog dijela. Žuti prozorčići s lijeve strane kadra nude vam odabir pozadine, likove, predmete, životinje i oblačiće za tekst. Poigrajte se i istražite koje mogućnosti nudi alat. S desne strane prikazan je primjer. Pred vama je jedan zanimljiv i kreativan zadatak. Najprije ću vam ja pročitati upute, a zatim ćete ih vi još jednom proučiti. Pozorno slušajte. Odaberite ulomak iz romana Mali princ koji je na vas ostavio poseban dojam. Sažmite ulomak tako da prikažete njegovu radnju, najvažnije misli sudionika i ideju ulomka. Njihove pokrete i osjećaje prikažite slikama. Strip izradite u digitalnom alatu Pixton. Neka ima tri kadra u kojima ćete vjerno svojim riječima, slikama i ostalim sredstvima stripa predočiti događaj u kojem ćete prikazati kako vi vidite malog princa. Budite maštoviti i kreativni. Svoje stripove podijelite s drugima. Pročitajte upute i slijedite korake na slikokazu. Kada izradite strip, pritisnite tipku Print Screen na svojoj tipkovnici. Otvorite Word. Zalijepite sliku. To sigurno znate kako ide. Desna tipka miša i zalijepi. Zatim izrežite rubove sve do kadrova stripa. Spremite dokument i postavite ga na tablet preko QR koda ili poveznice. Slijedi samo vrednovanje kako biste osvijestili svoje znanje. Pripremite palčeve. Pročitat ću vam tvrdnju, a vi ćete na nju odgovarati svojim palčevima. Palac gore znači da. Palac dolje znači ne. A palac koji je okrenut bočno znači djelomično.
pa krenimo zajedno. Znam potkrijepiti svoje mišljenje navodima iz teksta. Samostalno izrađujem strip u digitalnom alatu. Moj strip ima 3 kadra. Moj strip opisuje događaj iz knjige Mali princ. Dragi učenici, došli smo do kraja našeg današnjeg sata. Hvala vam svima na pozornosti. Šaljem vam veliki pozdrav, a pozdravljaju vas i Mali princ i Lisac.